novu situaciju u Grčkoj, kod grčkog navijača pronađen je DNK na oružju s obje ubijen grčki državljanin. Je li sad vime da Hrvatska nešto poduzme, se očekuje možda puštanje bez Boysima? Pa ne znam, Plenković je rekao da sam da svojim izjavama škodim ovim pritvorenicima koji su završili u pritvoru prije mojih izjava. Prema tome valjda vrijedi neki postulati vladavine prava u Grčkoj ili se očekuje da ni to ne komentiram. Ako gospodin ima utjecaja u Europskoj uniji, bilo bi dobro objasniti prvo što to znači. Posebno nama koji smo tamo bili prije njega, odnosno meni jedinom, jer ja ne razumijem što znači imati utjecaj. Ići sa strane, zabranjenim metodom. Onda neko s tim utjecajem pomogne Hrvatima u Bosni i Hercegovini, to se riješi ovako, ako ima utjecaja. Međutim, koliko ljudi i koliko novaca, toliko i utjecaja. Isto u njegovo kao i u moje ograničenje. I on tu ne može ništa, ali može biti pravedan i kritičan. Ti ljudi, ti hrvatski građani su u zatvoru već 3 mjeseca bez ijednog razloga. Na to sam upozorio, sugerirajući da se to vjerojatno neće dogoditi, naravno bio sam siguran da će se dogoditi. I tamo ih drže kao nekakve ono, eksponate, kao nekakve ne znam, životinjice u izlogu. 100 ljudi je bez ikakvog razloga, kao vojna postrojba, zatvoreno u logoru i čeka se valjda razmjena. Evo, to imamo. I sad su ustanovili nešto što se u dobroj vjeri može i treba ustanoviti u roku od nekoliko dana. Usporediti otiske prsije, mislim, to sve govorio. Jel to pomaže ili odmaže statusu? Ili Hrvatska treba imati zašivene usne kada govori o tim stvarima da se neko ne naljuti? Ko bi sutra nekom u njegovim privatnim poslovima od utjecaja za vlastiti račun trebao biti od koristi njemu, ali ne Hrvatima. To se teško sluša, znate, i te priče o utjecaju i pregovaračkim sposobnostima, jer to ono, udara šakom u zdrav razum prosječnog čovjeka. Ne informiranog čovjeka, nego prosječno neinformiranog čovjeka. Što onda ne iskoristiš te utjecaje u PIXSELL-u? Odnosno, šuti o tome, jer će drugi čuti da smo im nešto uzeli što nam ne pripada, pa će svi tražiti. Dakle, ako smo tako lukavi i tako dobri pregovarači, imamo takvog psa sa plastičnim plaštom koji okolo luta gradom, mislim, onda šuti o tome. To je naša prljava tajna. Nemoj se hvaliti. Čuće Poljaci, Česi, pa će i oni htjeti imati nekog kada. Naravno, to je sve izmišljeno. Mladi ljudi osuđeni. Europskoj uniji niko nikad ništa nije uzeo. To su algoritmi. Da si Bogu brat, ne možeš uzeti. Mađarska će dobiti u kraju ono što je pripada, što su ih htjeli oteti. Jedino je Margaret Thatcher, možda, prije 40 i nešto godina, možda uspjela nešto iskamčiti, ali ta država se zove malo drukčije, to je Velika Britanija.